gdje smo nakon tri godine naziv okruglog stola održanog u Drenovcima u povodu treće obljetnice katastrofalne poplave u Županjskoj Posavini. Svi su složni u obnovi objekata, učinjeno je dosta, no još uvijek nisu obeštećeni stočari koji su u poplavi ostali bez stoke. Iz Bosuta u središtu Vinkovaca izvučeno tijelo muške osobe, u tijeku očevid, policija poziva na oprez. Posebno maturante koji se ovih dana često u alkoholiziranom stanju okupljaju na obalama Bosuta. U Vukovaru otvoreno novo dječje igralište u dijelu grada Buđak, gdje sprava za igranje sve do sada nikada nije bilo, osim dječjeg igrališta na Trpinjskoj cesti, u cijelosti sanirana zgrada mjesne zajednice u iznosu od 1.300.000 kuna. U okviru 24. festivala glumca održan već tradicionalni dan domaćina, odnosno ove godine domaćice, uloga pripala Mariji Sekele, za dugogodišnji ravnateljici kazališta Žar ptica u Zagrebu. Dobar vam večer, poštovani gledatelji, vrijeme je za Dnevnik. Gdje smo nakon tri godine? Naziv je okruglog stola održanog u Drenovcima u povodu treće obljetnice katastrofalne poplave u Županjskoj Posavini. Uz obraćanje predstavnika Drenovaca, Gunje i Vrbanje od strane mjerodavnih u Hrvatskim vodama, upriličena je i prezentacija pod nazivom EU projekt modernizacija lijevoobalnog nasipa od Račinovaca do Nove Gradiške. Svi su se složili kada je riječ o obnovi objekata. Učinjeno je dosta toga, no ono što je apostrofirano kao jedan od problema jest obeštećenje stočara koji su u poplavi ostali bez stoke. Na okruglom stolu svi oni koji su dali nemjerljiv doprinos su obrani od poplava i povratka stanovnika Cvelferije. Tek podsjećanja radi, samo u jednom danu Oružane snage Republike Hrvatske angažirale su 1370 svojih pripadnika. Bila je to borba čovjeka s prirodom. To je bila najveća mirnodopska operacija Hrvatske vojske. Ona je pokrenuta upravo da spasi imovinu i ljude. I mogu reći da smo se borili protiv ogromne elementarne nepogode, gdje je hrvatski vojnik bio spreman i roniti, i plivati, i letjeti, ali da spasi i zaštiti imovinu i građane Republike Hrvatske, odnosno građane ovoga kraja. Iz državnog proračuna onima koji su sami obnavljali svoje objekte, država je do sada isplatila 65 milijuna kuna. Preko organizirane obnove isplaćeno je oko 506 milijuna kuna i 124 milijuna na račun PDV-a. Za uklanjanje građevina opasnih za život utrošeno je preko 11,5 milijuna kuna. Iako su se svi vratili u svoje domove, primjedbe nezadovoljnih građana i dalje se zaprimaju, ali i razmatraju. Kontinuirano imamo i takvih poziva i takvih i pismenih zahtjeva. Svaki zahtjev se pojedinačno obrađuje, prosljeđuje se našim nadzornim službama, izvođačima radova, i ukoliko su ti zahtjevi opravdani, ti se zahtjevi usvajaju, otklanjaju nedostaci, a i postoje posebni zahtjevi za novim odlukama o sufinanciranju, odnosno o organiziranoj obnovi, koje se isto razmatraju. Stočari su posebice nezadovoljni. Problem sanacije štete vezan uz uginulu stoku u poplavi istaknuli su i načelnici Drenovaca i Gunje. Zatražili su pomoć po tom pitanju. Tu se kreće negdje oko 8 milijuna kuna, što bi trebalo obiteljskim gospodarstvenicima i domaćinstvima sanirati kako bi mogli nabaviti nova matična stada. Jer to je nešto osnovno. Jedan velik dio ljudi u ovom kraju živi od poljoprivrede i ta su matična stada vrlo važna i mi molimo Ministarstvo poljoprivrede da taj problem što hitnije stavi u proceduru i riješi. Stradalo je u poplavi negdje oko 12.000 grla razne stoke, bez sitne stoke. Otprilike u grubo to je bilo oko 230 tona lešina. Spašeno je negdje oko 8.300 grla stoke i razveženo po okolnim farmama. Što se pak tiče poljoprivrednih površina, vodom je bilo zahvaćeno oko 8.000 hektara mulj i pijesak koji je voda nanijela, odmah je odvezen. Ono što je ostalo za daljni period je svakako mikrobiološka aktivnost koja je nastradala i zbijeno tla pod samim pritiskom stupca vode. Iz tog razloga i ove mjere koje provodimo u neku ruku i na malo duži period utječu na poboljšavanje mikrobiološke aktivnosti i na samu strukturu poljoprivrednog zemljišta.
Riječ je naime o revitalizaciji tala karbokalkom i zelenoj gnojidbi. Od 2014. do danas na 15.000 hektara učinjena je kontrola plodnosti tla kako bi se dobilo činjenično stanje. Uzeto je 6.000 uzoraka i preporučene mjere popravka tala. U 2015. godini u ljetnom razdoblju odrađena je kalcizacija. Dovezeno je 15.000 tona karbokalka i kalcizirano 4.000 hektara. U 2016. godini kalcizirano je 1.600 hektara poljoprivrednih površina. Paralelno se radila i zelena gnojiba, no tu nije sve prošlo bez problema. To je isto bilo dosta problema jer tolike količine sjemena za zelenu gnojidbu po nekakvim jeftinijim cijenama se nije moglo nabaviti, pa se uvijek kasnilo, godina poslije uvijek bila. A to je značilo da sjeme koje je podijeljeno prošle godine u sjetu će ići u ovoj godini. Oni ratari kod kojih je primijenjena kalcizacija tla uočili su bolje proizvodne rezultate. Tlo je na ovom području inače bilo kiselo i trebalo ga je revitalizirati. Kada je riječ o stočarima i sanaciji štete, poruka je odaslana. Zavjerovati je da će je čuti oni koji bi na nju trebali reagirati. A rezanjem vrpce na nasipu u Račinovcima otvoreni su radovi na dionici od državne granice do crpne stanice Konjiša u dužini više od 10 km. Vrijednost radova je oko 14 milijuna kuna, a gotovi bi trebali biti za godinu dana. Na svečanosti u Račinovcima rečeno je kako je ovim činom ispunjeno obećanje Hrvatskih voda dano prošle godine na obljetnicu poplava. Radovi kreću već sutra. Čin rezanja vrpce tek je simbolično označavanje početka radova, no za ovdašnje stanovništvo to znači daleko više od protokola. Naime, nije rijetkost čuti da je strah koji je ostavila poplava toliko jak da se na svako malo jaču kišu osjeća uznemirenost kod stanovništva. Bitno je da smo započeli, da smo ohrabrili domaće stanovništvo. Prošle godine na obljetnicu velikih poplava smo obećali da ćemo se svi zajedno potruditi da budemo brži. To smo i ostvarili i evo građevinski radovi kreću na ovome području od sutra. Zato je cilj Ministarstva zaštite okoliša i energetike predložiti kratkoročne i dugoročne mjere. Kratkoročne mjere bi bile projekat kao što je ovaj, znači ojačavanje nasipa, a dugoročne mjere upravo ćemo idući tjedan izići s njima, to je strategija niskougljičnog razvoja. Vijest o radovima na nasipu znači korak bliže mirnom snu u odnosu na 2014. kad je silina rijeke probila nasip i poplavila Račinovce. Zasigurno mi ćemo ojačati nasipe koji će moći izdržati pritisak tih velikih novih mjerodavnih vodostaja rijeke Save, ali isto tako već sad razmišljamo i o budućnosti. Utvrđujemo ekstremne hidrološke prilike i klimatske promjene. U sljedećem razdoblju naime pokrenut će se i novi projekt za kojeg će biti potrebna međunarodna suradnja svih u Savskom slivu. Riječ je o nadvišenju nasipa. Što se pak tiče radova čiji je početak danas označen, oni se rade u okviru EU projekta modernizacije lijevo obalnog nasipa od Račinovaca do Nove Gradiške. Ukupna dionica od Nove Gradiške pa do državne granice od Račinovaca je dugačka 237 km. Istražnim radovima ocjenjeno da je potrebno rekonstruirati 187 km, a prve dionice s kojima krećemo, to je jedna od 10 km u Vukovarsko-srijemskoj županiji, a druga od 5 km u Brodsko-posavskoj županiji. Ova koja se radi ovdje i čiji je početak radova svečano označen prostire se od državne granice do crpne stanice Konjiša. Bila je prioritet ističu u Hrvatskim vodama. Cilj je, kako su istaknuli, povećati razinu sigurnosti. U prvom dijelu programa mi ćemo ojačavati nasip tako što ćemo dodatno opterećivati stranu zaobalnu, odnosno raditi servisne putove i na taj način ojačavati dovozom materijala i gradnjom servisnih putova ojačavati nožicu nasipa kako bi na neki način to bilo dovoljno ojačano. I kako bi mogao izdržati pritisak velikih voda rijeke Save. Radovi na dvije dionice, ove u Vukovarsko-srijemskoj županiji u dužini od 10 km i one u Brodsko-posavskoj u dužini od 5 km, iznose 20 milijuna kuna. One su dio ukupnih radova vrijednih 58 milijuna eura, od kojih ćemo uspjeti povratiti 50 milijuna eura bespotrebnih sredstava iz Europske unije. Bageri će sutra biti upaljeni i krenut će radovi. Rok za okončanje radova je godinu dana.
Prvi put otkako je prije 8 godina osnovana stranka, HSP Ante Starčević dobio je javnu potporu pripadnika HOS-a u svom političkom djelovanju i u kandidaturi za predstojeće izbore, rečeno je na današnjoj medijskoj konferenciji održanoj u prostoriji Vinkovačkog HSP-a AS. Udruga dragovoljaca HOS-a Vukovarsko-srijemske županije i grada Vinkovaca ove lokalne izbore ocijenile ključnima u zaštiti i promoviranju nacionalnih vrijednosti te je odlučila podržati HSP AS na lokalnim izborima za grad Vinkovce i Vukovarsko-srijemsku županiju te Hrvoja Ničea kao kandidata za vinkovačkog gradonačelnika, istaknuto je. Nakon 8 godina postojanja, javna potpora HOS-a HSP-u dr. Ante Starčević. Ja bih u ime udruge rekao svima našim pripadnicima prve bojne HOS-a da mi kao udruga podržavamo Hrvatsku stranku prava Ante Starčević i da izađu na izbore i da daju glas listi broj 5, to jest Hrvatskoj stranki prava, jer smo mi postrojba koja je od početka bila vezana uz HSP i ostaćemo vezani uz HSP. Kandidat za gradonačelnika Vinkovaca te nositelj liste za Vinkovačko gradsko vijeće i Županijsku skupštinu Vukovarsko-srijemske županije Hrvoje Niče podsjetio je da je čim je prije 7 mjeseci izabran za predsjednika stranke, naglasio da će znati da su na pravom putu tek kada dobiju povjerenje HOS-ovaca i hrvatskih branitelja, a to su i dobili. Međusobna potpora nije samo simbolična, te su dragovoljci HOS-a zastupljeni i na listi. Ovim činom na području Vinkovaca i Vukovarsko-srijemske županije želimo pokazati kako je ujedinjenje pravaške ideje moguće i kako je to jedina ispravna opcija za boljitak svih nas, kako u našem gradu i županiji, tako i u Republici Hrvatskoj. Članovi udruge dragovoljaca HOS-a prošli su najteža ratišta i kao takvi moraju imati zasluženu ulogu u našem društvenom i političkom životu, jer oni kao takvi najbolje znaju za kakvu su se Hrvatsku borili, poručio je Niče. Predizborna kampanja ulazi u završnicu, a kandidati se na sve načine pokušavaju približiti biračima. Tako je bilo i u općini Vrpolje, gdje su se predstavili kandidati MOST-a i to uz potporu kolega koji su došli i izvan općine Vrpolje i Brodsko-posavske županije. Bili su tamo i kandidat za vinkovačkog gradonačelnika Darko Posarić te kandidat za vukovarsko-srijemskog župana Tomislav Panenić. Kandidati za općinu Vrpolje i Brodsko-posavsku županiju pozvali su birače da im daju potporu i tako zaustave negativne trendove na ovom području. Okupljeni na skupu u organizaciji Mosta nezavisnih lista u Vrpolju mogli su između ostaloga čuti kako je dosta dosadašnje prakse te da su nužne promjene na svim razinama. Našom županijom je upravljao 25 godina isti skup ljudi, ista ekipa i bojim se da nismo otišli u pravom smjeru. Često znamo uspoređivati situaciju u našoj županiji sa ostalim županijama i tu smo zapravo najniži na ljestvici. Znači, rezultati rada županijske uprave su poražavajući. Mostova kandidatkinja za Brodsko-posavsku županicu, predstavljajući svoj program i rješenja za nagomilane probleme, istaknula je i značaj korištenja programa ruralnog razvoja. Istaknuto je i kako su na ovoj i drugim Mostovim listama okupljeni kandidati različitih profila. Vlado Marić zastupa, kaže, braniteljske interese. Kandidat je Mosta u Zagrebu, no rodom je iz ove općine, te objašnjava zašto se uključio u politiku. Niko od nas kao hrvatski branitelji nije borio, želimo to zaustaviti, a očito da je preostalo što nismo nikada ni mislili, da ćemo se morati mi koji smo bili na prvoj crti na ratištu baviti politikom, ali tako je vrijeme, jednostavno ljudi ne žele odgovornost, žive u strahu. Ovdje isto od lokalnih moćnika mladi zaziru, odrasli su isto u strahu i mi želimo jednostavno jedno slobodno društvo, slobodne ljude koji će imati hrabrost i oduprijeti se određenim strahovladama. Jasan je i stav mladih o čijem se odlasku naveliko priča, no na zaustavljanju se malo čini, drže u Mostu. Mladima trebaju pod hitno promjene, a promjene će se najlakše dogoditi ukoliko budemo ulagali u obrazovanje, posebice na STEM području. STEM područje je područje koje obuhvaća znanja sadašnjosti za koje mi trenutno nismo konkurentni Europi ni svijetu. Da u budućnosti ne bude tako, birači su s Mostova skupa pozvani poduprijeti promjene. Evo, ja bih pozvao sve birače da izađu 21. svibnja na izbore i da glasaju za korijenite promjene u našoj općini.
Kao što smo to činili prethodnih dana, i večeras predstavljamo još jednog kandidata za vinkovačkog gradonačelnika. Vinkovčanin Darko Posarić kandidat je Mosta nezavisnih lista za gradonačelnika grada Vinkovaca. Ovaj 47-godišnjak diplomirao je na Šumarskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, a danas je uposlenik Hrvatskih šuma kao stručni suradnik za uzgajanje šuma podružnice Vinkovci. Istaknuo se kao priznati šumarski stručnjak, pa je 2007. objavio vodič za revirničke poslove s primjerima iz spačvanskih nizinskih šuma. U privatnom životu Darko Posarić je oženjen, otac dvoje djece, a u politiku se uključio tek nedavno 2015. godine. Za sve naše gledatelje, ali i za sve cijenjene građane grada Vinkovaca, za sve one pogotovo koji vas ne znaju, tko je Darko Posarić? Pa evo, ja sam Darko Posarić, kako ste rekli. Rođeni sam Vinkovčanin i otac mi je rođeni Vinkovčanin. Diplomirao sam na Šumarskom fakultetu, radim u struci 20 godina. Bio sam predsjednik Šumarskog društva u jednom mandatu, Hrvatsko šumarsko društvo Ogranka Vinkovci. Objavio sam 10 stručnih radova, objavio sam jednu cjelovitu knjigu za rad diplomiranih inženjera šumarstva. Član sam Matice Hrvatske, oženjen sam, otac sam dvoje djece. Slušaju vas djeca? Djeca kod djeca. Ovaj stariji je sad u tim godinama da uglavnom mi sluša, a s ovim mlađim je borba. U slobodno vrijeme pišem, najčešće objavio sam nekoliko knjiga, uglavnom zbirki pjesama, bavim se ponešto i amaterskom fotografijom. U politiku sam se uključio 2015. kad sam se prvi puta pojavio na listi Mosta, ali dugo prije toga sam pokušavao nešto napraviti kao pojedinac. Shvatio sam da ako čovjek hoće utjecati na stvari, da budu bolje, to jedino može iz politike. To je moj osnovni motiv i razlog mog uključivanja u politiku. Ja sam dobar u uređenju sustava. Ja znam urediti sustav da taj sustav radi dobro. E tako, izaberu li me ljudi za gradonačelnika, ja ću sigurno znati posložiti gradske službe i gradsko poglavarstvo i općenito funkcioniranje grada da bude dobro. Posvetit ćemo brigu svim kategorijama građana i brinit ćemo o svemu, o svim segmentima funkcioniranja grada. Jel vam se sviđa lokacija na kojoj smo stigli? Da, lokacija mi se jako sviđa. A zašto? Pa evo, zbog pozadine. Aha, most u Vinkovcima. Je, most u Vinkovcima. I to doslovno pravi most. Da. Čujte, most u Vinkovcima donedavno nije bio jako velika snaga, ali sada sa ovim ljudima koji su stali iza mene, most je prerastao u stvarno ozbiljnu i političku i ljudsku snagu. Ne možete vi graditi nešto dobro s nečim što u startu nije dobro. Znači, silno mi je bilo bitno da osim stručnjaka imam u istim osobama i dobre ljude. I to imam. Programi za školstvo i za turizam su nam skoro pa najrazrađeniji zato što tu imamo stručnjake baš za to. A što točno radite u Hrvatskim šumama? Ja sam stručni suradnik uzgajanja šuma. Znači, moj je posao reći ljudima na šumarijama, znači tehnologiju rada, ma koji to posao bio, od nastanka mlade šume do kraja njezine ophodnje, znači u tih 140 godina, šumari rade mnoštvo poslova da tu šumu podignu i da ona bude što bolja. Simbolizirali nešto kapa na glavi, zašto ju nosite? Ne znam, kapu nosim godinama, nisam nikad gologlavani. Ljeti, zimi, uvijek imam kapu i moj otac nosio šešir cijeli život i jednom ga je čak čovjek koji ga je znao silno dugo godina rekao da ga nikad nije vidio gologlavog. Tako i ja, nikad nisam gologlavani, jednostavno ta kapa je kao dio mene. Ukoliko postanete gradonačelnik, hoćete li biti isti kao čovjek? Pa nadam se da hoću. I evo vidite, to je, mnogi ljudi znaju reći, svi koji odu gore se pokvare. Birači neka sami odluče, ali daju li taj glas meni, ja ću taj grad urediti. Ne samo u komunalnom smislu, nego u svakom smislu. Predstavljanjem Mostovog Darka Posarića završili smo sa predstavljanjem kandidata koji su se na predstojećim lokalnim izborima kandidirali za vinkovačkog gradonačelnika, odnosno gradonačelnicu. U okviru našeg dnevnika, dragi gledatelji, imali ste prigodu kroz 3-minutne forme upoznati kandidate u nešto ležernijem izdanju, doznati nešto više o njima samima, ali i čuti koje su to najznačajnije odrednice njihovog programa.
abecednim redom. Predstavljanje smo započeli sa kandidatkinjom SDP-a Marijom Bekavac, a nastavili sa kandidatom koalicije HDZ-a, HSU-a i BUZ-a Ivanom Bosančićem. Uslijedila je i reportaža o kandidatkinji HNS-a i HSS-a Mirni Krajini Andričević, kandidatu HSP-a dr. Ante Starčević, Hrvoju Ničevu, te naposljetku priča o Mostovom Darku Posariću. Kandidat HSLS-a za vinkovačkog gradonačelnika Senko Bošnjak na naš poziv u kojemu je sve objašnjeno, a kakav smo uputili jednako svim kandidatima, sugerirao je da ga takav oblik promidžbe ne zanima, a na službeni upit mailom do danas nije odgovorio. Bilo kako bilo, vidjeli smo što su kandidati rekli sami o sebi. U nedjelju ćemo doznati tko je od njih šestero osvojio najviše simpatija, odnosno glasova birača. A u nastavku donosimo razmišljanja 1000 ispitanika, odnosno rezultate ankete koju je na ovom uzorku obavila agencija 2x1 komunikacije, a odnose se na glasovanje za vinkovačkog gradonačelnika i stranke za gradsko vijeće grada Vinkovaca. Prema istraživanju agencije 2x1 komunikacije provedenom na uzorku od 1000 ispitanika, kandidatu koalicije HDZ-a, HSU-a i BUZ-a Ivanu Bosančiću naklonjeno je 47,75% ispitanika. SDP-ova Marija Bekavac uživa povjerenje 15,83% ispitanih. Na trećem mjestu je kandidatkinja HNS-a i HSS-a Mirna Krajina Andričević s podrškom od nešto više od 10%, a na četvrtom Mostov Darko Posar za gradonačelnika grada Vinkovaca. Prema istraživanju agencije 2x1 komunikacije izabralo bi ga 8,26% anketiranih. Na pretposljednjem mjestu HSLS-ov je kandidat Senko Bošnjak, a na posljednjem kandidat HSP-a dr. Ante Starčević, Hrvoje Niče. Neodlučnih je gotovo 14% anketiranih. Prema rezultatima iste ankete, kada je riječ o gradskom vijeću grada Vinkovaca, 45,80% glasova anketiranih dobila je koalicija HDZ-a, HSU-a i BUZ-a, SDP 15,56%, Most 7,10%, Živi zid 3,20%, 2,52% koalicija HNS-a i HSS-a, Promijenimo Hrvatsku nešto više od 1%. I 1% glasova HSP dr. Ante Starčević. Ispod 1% je nezavisna lista HSP i HČSP. Više od 21% anketiranih bilo je neodlučno po pitanju sastava predstavničkog tijela grada Vinkovaca, govore rezultati ankete koju je provela agencija 2x1 komunikacije. Najvjerodostojnije ankete su rezultati izbora, nerijetko ističu političari koji se ovih dana susreću s građanima u svakoj prilici kako bi im predstavili svoje kandidate i programe. U pješačkoj zoni Vinkovaca postavljen je štand HDZ-a na kojemu se uz promotivne materijale te vruće lepinjice može pronaći trenutak za razgovor i uputiti konkretne upite kandidatima s liste Hrvatske demokratske zajednice za grad Vinkovce i Vukovarsko-srijemsku županiju. Pozivamo sve građane da se slobodno dođu podružiti sa našim kandidatima na štandu na glavnom gradskom trgu. Sutra u 19.30 očekujemo sve kandidate i sa županijske liste i sa gradske liste da budu ovdje i da pruže priliku svim građanima koji žele nešto pitati, koji žele komentirati da se, ili da se isključivo podruže. Tako da još jedan put sve građane pozivam sutra u četvrtak u 19.30 da dođu na trg da se podruže sa našim kandidatima. U nastavku iz Crne kronike, u poslijepodnevnim satima iz rijeke Bosut u središtu Vinkovaca, policija i vatrogasci izvukli su beživotno tijelo starije muške osobe. Kako je došlo do utapanja, još se sa sigurnošću ne može reći. Osim da je smrt nastupila prilikom pokušaja preplivavanja rijeke, doznajemo od policijske službenice za odnose s javnošću Policijske uprave Vukovarsko-srijemske Maje Barbarić. Očekuje se izvješće mrtvozornika, a više detalja znači se nakon obavljenog policijskog očevida. Iz policije osim toga ističu i kako ovaj slučaj treba biti upozorenje svima na oprez, no ponajviše maturantima koji se posljednjih dana okupljaju upravo na obali Bosuta, nerijetko u alkoholiziranom stanju.
A u protekla 24 sata na području PU Vukovarsko-Srijemske zabilježene su dvije provale. Prema navodima iz policijskog priopćenja, tijekom protekle noći oko 2 sata i 15 minuta, nepoznati počinitelj je na benzinskoj postaji u Nuštru uz prijetnju vatrenim oružjem od djelatnica otuđio više tisuća kuna i potom se udaljio u nepoznatom smjeru. Djelatnica nije ozlijeđena, a kriminalističko istraživanje je u tijeku. U Nuštru se nekoliko sati ranije dogodila još jedna provala. Nepoznati počinitelj provalio je u obiteljsku kuću 55-godišnjaka u Nuštru te otuđio novac i nakit ukupne vrijednosti više tisuća kuna. U Vukovaru se i dalje radi na poboljšanju kvaliteta života. Danas je otvoreno novo dječje igralište u dijelu grada Budžak, gdje je sprava za igranje sve do sada nikada nije bilo. Investicija je to za koju je Vukovar iz gradske blagajne izdvojio više od 60 tisuća kuna. Osim dječjeg igrališta na Trpinjskoj cesti, u cijelosti je sanirana zgrada mjesne zajednice u iznosu od 1 300 000 kuna, u kojemu se osim suvenirnice smjestio i poštanski ured. Djeca s vukovarskog Budžaka dobila su igralište. Ovo je od sada njihovo mjesto za igru i druženje. Prvo igralište u naselju Budžak sa 9 novih sprava igrala i evo, nadamo se da će to biti u ovome stvarno prekrasnom okruženju gdje je dominantno i šuma Đergaj i staro korito Vuke u pozadini i Bobotski kanal i tako dalje. Jedno dječje igralište za naše najmlađe sugrađane da se ovdje mogu igrati. A sve kako bi djeca ovoga dijela grada imala jednake kvalitetne uvjete za život i odrastanje, baš kao djeca u ostalim dijelovima Vukovara. Evo, investicija ovog igrališta je 62 500 kuna. To je 57. lokacija na kojoj se nalazi dječje igralište u gradu Vukovaru. Evo, prethodne 3 godine preko 20 što potpunosti novih, što novo saniranih dječjih igrališta. Moramo reći da nam je prvenstveno cilj da u nekom radijusu od 300 do 500 metara svakom djetetu u gradu Vukovaru i prigradskim naseljima bude pristupačno najbliže dječje igralište. Dječje igralište je samo jedno u nizu aktivnosti kojima se radi na poboljšanju kvalitete života u gradu. U drugom dijelu grada pak u potpunosti je uređena zgrada na Trpinjskoj cesti. Ona je sad opremljena raznim sadržajima na dobrobit svih građana koji gravitiraju u ovoj mjesnoj zajednici. Tako da osim samih prostorija u kojim se mogu okupljati građane, bočno je suvenirnica. A jednako tako, evo i danas smo ovdje zbog novootvorenog poštanskog ureda. Koji je svoja vrata otvorio svim stanovnicima ovoga dijela grada koji su donedavno gravitirali jednom od ureda u Borovu naselju. Očekujem da će uskoro biti postavljen jednog bankomata, tako da kvaliteta života građana ovog dijela grada će biti puno bolja. U samu zgradu je uloženo oko 1 300 000 kuna i vjerujem evo da će evo sve ove nove usluge biti od koristi našim sugrađanima. U Vukovarsko-srijemskoj županiji u tijeku je 24. festival glumca, festival koji je posvećen glumcu i njegovom umjetničkom stvaralaštvu i jedini festival u Hrvatskoj u čijem je središtu isključivo glumac. U okviru festivala održan je već tradicionalni dan domaćice na salašu Tena u Vinkovcima. Čast, ali i odgovornost obnašanja uloge domaćice 24. festivala glumca pripala je Mariji Sekelez, dugogodišnjoj ravnateljici kazališta Žar ptica u Zagrebu. Trudim se uživati u tome prvenstveno ja, a ako vidim i svi nazočni uživaju u ovom spektakularnom i dočeku i odvijanju predstava i gostoprimstvu koje je jednostavno neizmjerno. Uživali su svi glumci na neformalnom druženju, ali uživaju i svih ovih dana u Vinkovcima. Ali ovo mi je, moram reći, to najdraža funkcija jer ovo je ovo ceh bira, glumački ceh, ovdje se osjećam, pa reću direktno, ovdje sam doma, tako da mi je to neobično drago i veselim se svake godine svibnju i festivalu glumca. Kada je riječ o programu, sve ide po zacrtanom planu. Ostvaruje se sve ono što smo izborni kružić naravno prvo odabrao. Žiri radi svoj posao vrhunski, moram ih pohvaliti. Nikad bolji žiri i za gledanje i za tulumarenje poslije nismo imali.
Mislim da se sve odbija u najboljem redu i publike imamo svugdje dosta i ljudi su zadovoljni. To je toliko bitno i toliko važno, ne samo što se slavi umjetnost i što publika hrli na predstave, nego tu i glumci, mi koji smo raštrkani posvuda, jednostavno nađu jedno utočište gdje će izmijeniti iskustva. A kako se moglo čuti ovom prilikom, već su počele i pripreme za sljedeći 25. festival glumca, koji će po riječima Perice Martinović biti još duži te u Vinkovce dovesti najbolje hrvatske predstave. I Dnevnik je gotov. Poštovani gledatelji, hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Doviđenje.